Brođani možda ne znaju koliko vrijedan dokument posjeduju, ali zato dr. Robert Skenderović jako dobro zna. Vrijedna je zato što je ona nastala u prvoj polovici 18. stoljeća, a iz tog razdoblja imamo jako malo sačuvanih povijesnih izvora i ta povijest Slavonskog Broda i okolice iz prve polovice 18. stoljeća zapravo još uvijek u velikoj mjeri neistražena, nepoznata nam je. Tako da je svaka informacija, svaka podatak iz arhivske građe je dragocjen. Posebno zadovoljstvo, ističe autor, bilo je istraživati najstariju maticu Slavonskog Broda. Na temelju zapisa u toj matici mogu utvrditi mnoge podatke koje su važne za povijest čitavog grada. To je recimo, može se rekonstruirati elita grada, može se rekonstruirati socijalni, društveni odnosi unutar grada i mnogi recimo biografski podaci o mnogim pojedincima koji su u to vrijeme bili važni za grad, a te podatke ne znamo. Kroz proučavanje matične knjige Skenderović je pokušao građu predstaviti s dva stajališta. S jedne strane sam želio da istražim povijest Slavonskog Broda i na taj način dam prilog u istraživanju povijesti Slavonskog Broda, a s druge strane metodološki da analiziram matičnu knjigu, da se vidi koliko je ona uopće vjerodostojna, koliko su ti podaci vjerodostojni, koliko su oni provjerljivi, koliko su oni kvalitetni. A koliko se župa Presvetog Trojstva izmijenila do danas, govori činjenica da je nekad župni ured bio u Podvinju. U principu ona je praktično pokrivala, možemo reći, gotovo čitav prostor današnjeg Brodskog Posavlja. To je vrijeme kada se osnivaju nove župe, kada dolazi do velikog demografskog porasta i kada su župe bile zapravo još uvijek jako velike zato što je bilo malo stanovnika. A možete misliti kako je bilo svećenicima u to doba kad su imali župu na tako velikom prostoru, kako im je bilo djelovati. Knjiga je svakako vrijedan izvor za poznavanje društvene i vjerske povijesti Slavonskog Broda, ali isto tako pruža uvid u to kako se živjelo u Slavoniji nakon Osmanlija. Kao takva, izvrstan je primjer na koji način matične knjige mogu biti vrijedan i zanimljiv izvor za proučavanje, kako lokalne, tako i nacionalne povijesti.